A prvi korak je da vi sami zdravije živite, jel? Eto, da, pazite na prehranu, znači bogatu voćem, povrćem, cjelovitim žitaricama, sa smanjenim masnoćama životinjskog podrijetla, jel? Ne pušiti, redovito se kretati, tu se misli na umjerenu ili eventualno jaču fizičku tjelesnu aktivnost. Umjerena fizička aktivnost je ona aktivnost koja povećava, ubrzava rad srca, jel? A ona bi se trebala, znači recimo brzi hod, koji bi trebali u principu barem 150 minuta tjedno raditi, jel? Ili nekakva jača fizička aktivnost, otprilike 75 minuta tjedno raditi, evo, paziti na tjelesnu težinu, znači smanjiti u prehrani sol, šećere, masnoće.